Dobrodošli na područje muftijstva Travničkog, Međlisa i općine Donji Vakuf, te čuvenog Prusca i prelijepog platoa Ajvatovice. Dobrodošli na tradicionalnu smotru kulture i vjere koja se na ovim prostorima obilježava više od 5 stoljeća. Dobrodošli na centralnu manifestaciju 507. dana Ajvatovice. Ovogodišnji dan Ajvatovice počeli smo prije skoro 2 mjeseca, tačnije 12. maja ove godine. Od ukupno preko 90 programskih sadržaja, dio smo izveli prije najodabranijeg mjeseca Ramazana, dio u toku samog Ramazana, a ostali dio nakon Mubarek mjeseca i Ramazanskog Bajrama. Programski sadržaji su izvođeni na teritoriji 9 općina sa učesnicima iz cijele Bosne i Hercegovine te Bratske Republike Turske. To je bio bogat kolorit raznovrsnih aktivnosti, vjersko-kulturnih, naučno-edukativnih, sportskih i socijalnih programa. Koristim priliku da se nakon zahvale uzvišenom stvoritelju zahvalim svima koji su pomogli u organizaciji i izvođenju tih programskih sadržaja te doprinijeli njihovoj raznovrsnosti i kvalitetu. Zahvaljujem se organizacionom odboru Dana Ajvatovice, svim sponzorima, brojnim institucijama i pojedincima koji su učestvovali u realizaciji programskih sadržaja, medijskim pokroviteljima i naravno zahvaljujem se vama, dragi gosti i prijatelji, na podršci i dolasku na ovu jedinstvenu manifestaciju. Ovom prilikom i sa ovog mjesta hoću da naglasim da Ajvatovica nije svetište, a oni koji dolaze na plato Ajvatovice nisu hodočasnici, kao što to neki pogrešno shvataju, a neki prikazuju. Ovo mjesto nije sveto, nego je dar od Boga, kao što su njegov dar i ostale prirodne ljepote koje nam daruje. Kamen u Ajvatovičkoj stijeni nije svet i ne treba ga nositi kao relikviju i nadati se da će nam on pomoći. Također, ne smijemo vjerovati da ovo mjesto ili ova stijena pomažu, nego se na svakom mjestu, pa i na ovom, trebamo obraćati samo našem gospodaru koji sve zna i sve može. Hodočasnici su oni koji obavljaju 5. islamsku dužnost, to jeste hadž, kojeg nikakvo okupljanje pa ni Ajvatovica ne mogu zamijeniti. Ajvatovica je naše dovište, onaj mjesto na kojem njegujemo našu tradiciju i na kojem zajednički u velikom broju upućujemo iskrene dove svemogućem stvoritelju Allahu Đelešanuhu. Specifičnost ovogodišnjih dana Ajvatovice jeste njihovo preklapanje sa danima Mubarek mjeseca Ramazana, zbog čega i jeste moto ovogodišnjih dana Ajvatovice Ramazanskom dovom i Ajvatovičkom stazom. Naime, tokom cijelog mjeseca Ramazana iskreno smo postili, skrušeno činili sve ibadete i iz srca upućivali dove svemogućem, nadajući se da će biti primljene, da ćemo se približiti njegovoj milosti i oprostu, te da ćemo se duhovno preporoditi, osnažiti i biti spremniji za sve izazove koji nas očekuju u sadašnjosti i u budućnosti. Ako smo se iskreno trudili uz Ramazan, onda ćemo i nakon njegovog završetka nastaviti svoj hod pravim putem, odbacujući sve što je negativno, a radeći i promovišući ono što je pozitivno. Ajvatovička staza je naša višestoljetna tradicija. To je staza odanosti našoj vjeri i tradiciji, te našem narodu i domovini. To je staza nesebičnosti i davanja, te pomoći svima koji ovaj prostor dijele sa nama. Naša lijepa vjera i pozitivna tradicija su ključ za opstojnost i prosperitet našeg naroda i domovine zajedno sa drugim narodima na ovim prostorima. Bošnjački narod je stoljećima bio odan svojoj vjeri, oplemenjujući svoj život njenim mudrim načelima, a pozitivnu tradiciju je njegovao i iz nje crpio snagu za bolju i ljepšu budućnost. Naš narod je uvijek poštovao drugo i drugačije, što je jedino ispravno, i zbog čega je ova sredina uvijek bila otvorena i multikulturalna. Da nije tako bilo, na ovim prostorima ne bi bilo drugih naroda. Shodno svojoj tradiciji, naš narod će i dalje poštovati druge, ali i tražiti poštovanje svojih prava. Iako povijesno miroljubiv,
Bošnjački narod je kroz svoju povijest doživio mnoge nepravde i patnje, te čak 10 pokušaja istrebljenja sa ovih prostora. Zato se ne možemo pomiriti sa trenutnim stanjem u kojem se otvoreno negira državotvornost jedine nam domovine Bosne i Hercegovine, te međunarodnim sudskim presudama dokazani genocid nad našim narodom. Ne možemo se pomiriti sa negiranjem prava najbrojnijem bosansko-hercegovačkom narodu da koristi svoj jezik i da ga zove bosanskim, kako se stoljećima zvao. Ne smijemo se pomiriti sa uskraćivanjem osnovnih ljudskih prava Bošnjacima, sa nepotpisivanjem ugovora od strane države jedino sa islamskom zajednicom i odugovlačenjem donošenja zakona o restituciji u nedogled. Ostvarenje tih i drugih osnovnih ljudskih prava ne smijemo čekati, nego se moramo zajednički, organizovano i civilizacijskim sredstvima truditi da ih što prije ostvarimo radi nas samih, ali više radi naše djece i generacija koja dolaze iza nas. Hoćemo državu sa jednakim pravima za sve. Hoćemo društvo u kojem će se svi osjećati sigurno i dostojanstveno. Društvo u kojem će naši mladi imati priliku za normalan život i posao, a ne da moraju napuštati svoju domovinu da bi ostvarili pravo na rad. Da bi se to ostvarilo, svi se trebamo uključiti, te zakonitim sredstvima i na pozitivan način pomoći ostvarenju naših ciljeva. Molim uzvišenog Allaha da nam podari mudrost i razum, jedinstvo i ustrajnost, da sačuvamo svoju vjeru, kulturu i tradiciju, da sačuvamo i unaprijedimo našu domovinu Bosnu i Hercegovinu, te da ostvarimo želje na oba svijeta. Amin. Hvala vam od srca i assalamu alaikum.